Dragi učenici, danas ću vam pokazati kako napraviti kuglov, jedan super jednostavan kolač. U Hrvatskoj kuglov predstavlja svečani kolač koji se tradicijski blaguje u vrijeme Uskrsa. U osnovi se radi o slatkom kruhu, prozračnog tijesta napravljenog s kvascem, mlijekom, maslacem i jajima. Tijesto je slično talijanskom panetoneu, briošu ili domaćoj uskršnjoj pinci. Varijacija na temu kuglova je zaista mnogo. Uz uobičajene sastojke kuglov može sadržavati grožđice, bademe, sušenu koricu citrusa ili pak njegovo žuto tijesto može biti mramorirano tamno obojanim tijestom od čokolade. Potrebni sastojci za ovaj kuglov jesu 6 jaja, 1,5 šalica šećera, 1 šalica ulja, 1 šalica mlijeka, 2,5 šalice brašna, 1 vanilin šećer i 1 prašak za pecivo. Pri mjerenju sastojaka za ovaj kuglov neće vam trebati kuhinska vaga. Osnovna mjera za doziranje sastojaka za ovaj kuglov je 1 šalica, odnosno 200 ml. To znači da ćete u kući pronaći neku posudu ili jednu šalicu na kojoj su označene mjere. Pazite, sastojke dozirate do oznake na kojoj piše 200 ml. To znači 1 šalica. Oprez, neka odrasla osoba uvijek bude uz vas pri rukovanju kuhinskim mikserom. Znači, uzmite 6 jaja i 1,5 šalicu šećera. Miksajte 3 do 4 minute u dovoljno velikoj plastičnoj posudi. Nakon miksanja trebate dobiti ovako žutu, pijenastu smjesu. Polako u smjesu dodajte 1 šalicu mlijeka i 1 šalicu ulja. Pažljivo u smjesu dodajte 2,5 šalice brašna. Na kraju dodajte prašak za pecivo i vanilin šećer. Prije početka miksanja mikserom pažljivo promiješajte sve sastojke, tek zatim uključite mikser i miješajte 2 do 3 minute. Ako želite da kuglov bude prošaran čokoladom, možete odvojiti manji dio smjese i u nju naribati malo čokolade za kuhanje ili dodati 2 do 3 žlice kakao praha, ovisno o tome što imate kod kuće. Kalup za kuglov premažite uljem, dobro pobrašnite i u njega izlijte smjesu. Ako nemate ovakav kalup, možete koristiti i neki drugi. Ako imate i čokoladnu smjesu, prelijte je po vrhu žute smjese. Smjesu stavite peći u zagrijanu pečnicu na 180 stupnjeva Celzijevih. Kuglov se peče točno 1 sat. Pečeni kuglov izvadite iz pečnice koristeći kuhinske rukavice. Kada kuglov izvadite iz pečnice, pokrijte ga kuhinskom krpom i ostavite da odstoji barem pola sata. Nadam se da ćete uspjeti. Nakon što je kuglov odstajao, lakše se reže. Kuglov odlično prija uz bijelu kavu ili mlijeko. Nemojte zaboraviti oprati suđe i pospremiti kuhinju. Dobar tek i uspješan rad u kuhinji želi vam vaša učiteljica Kristina.